ćemo se i ove godine družiti sa svima. Roditelji, učitelji i nastavnici, ja vas sve srdačno pozdravljam u ime grada Osijeka. Sa zadovoljstvom možemo reći da grad Osijek ove godine bilježi 27 prvašića više u odnosu na prethodnu godinu. Također i vaša škola, grad Osijek, i za cijelu Slavoniju i Baranju. Vidim da su prvašići uspješni, u školi ćete svakako otkriti i riznicu znanja, ali i riznicu prijateljstva. Ovdje ćete...